interes sve veći je za mene. I na party idem svaki dan, u mom društvu sjede samo žene. Vole što sam visok, brkat i crn, jer sportski razvijeni su u modi. I dobro došao, gost sam ti u društva, gdje biznismenski razgovor se vodi. Jer oni me cijene, ja sam pouzdan i vjeran, a to im godi. Vlasnica nekih diskografskih kuća, i zato su je zvali rock'n'roll mama. Sad više nije sama, a ja sam glavni producent svim svjetskim grupama. Rock mama, da volim jazz.